Dobriša Cesarić, poludila ptica. Kakvi to glasi čuju se u mraku, nad noćnim poljem, visoko u zraku? Koli to pjeva? Ah, ništa, sitnica. Jedna u letu poludjela ptica. Nadlječe sebe i oblake trome, s vjetrom se igra i priča o tome. Svu svoju vjeru u krilima noseći. Kuda to leti? Što bi htjela doseći? Nije li vrijeme da gnjezdo vije, kad bude hladno da se u njem grije? Koli te posla pjevati u tminu? Sleti u nižu, u bolju sudbinu. Ne mari zato poludjela ptica. Pjeva o vjetru što je svu golica. A kad je umor jednom bude srvo, neće za odmor naći ni jedno drvo. Lirika Dobriše Cesarića, jednog od najznačajnijih hrvatskih pjesnika, rasla je tiho i postupno. Kad danas govorimo o modernom hrvatskom pjesništvu, ne možemo ne istaći Cesarića kao jednog od njegovih stupova. Rođen je 10. siječnja 1902. u Slavonskoj Požegi. Djetinjstvo provodi u Osijeku, gdje je polazio osnovnu školu, prve razrede realne gimnazije, pa i napisao prve stihove. Sklad slavonskih paleta, zvona, sokaci, šetnje s ocem u sjenovitim alejama u Zdravu, sve to bila ljepota koja je obično pretvara u poeziju. Još kao dječak Cesarić je s roditeljima puno putovao. Sva putovanja njegova djetinjstva bila su lađom, od Osijeka do Zemuna, od Rijeke do Kotora, odnosno Veneciju, pa iz tih ranih godina potječe njegova ljubav za more, rijeke i osjetljene lađe. Roditelji mu se sele 1916. u Zagreb, gdje Cesarić završava realnu gimnaziju i zagrebačkom omladinskom časopisu Pobratim objavljuje svoju prvu tiskanu pjesmu I ja ljubim. U 18. godini počinje studij prava, ali ga uskoro napušta i upisuje filozofski fakultet. Istodobno je namješten u računarskom uredu, zatim u Hrvatskom narodnom kazalištu uči režiju i sređuje kazališnu pismohranu. Od 1929. do 1941. radio je kao lektor i knjižničar Higijenskog zavoda, a potom je premješten u tadašnji ured za hrvatski jezik. Te predratne zagrebačke godine razdoblje su njegova intenzivnog književnog rada. U književnom časopisu Kritika 1920. objavljena mu je pjesma Buđenje šume. Godine 1923. s Vjekoslavom Majerom pokreće i uređuje književni list Ozon. Surađuje u listu Suvremenik, čiji su urednici Milan Begović i Antun Branko Šimić. Upoznaje se s Miroslavom Krležom i počinje suradnju u književnoj republici, gdje se uglavnom jasno crtala njegova lirska fizionomija. Prvu zbirku pjesama Lirika objavio je 1931. a sljedeće godine tu je knjigu nagradila Jazu kao najbolju pjesničku zbirku. 1936. Društvo hrvatskih književnika nagrađuje njegovu pjesmu Trubaš sa Sene, odnosno Matoš u Parizu. Napisao je pregršt možda najljepših i najjednostavnijih stihova u hrvatskoj lirici, izdao nekoliko knjiga pjesama, prevodio je i bio obilno prevođen i nagrađivan. Nizu književnih nagrada pridružila se nagrada Vladimir Nazor za životno djelo 1969. Cesarić u svom pjesništvu donosi nove, jedinstvene sadržaje, prodirući duboku riznicu bogatih unutrašnjih doživljaja. Lirika Dobriše Cesarića je jednostavna, čista, jasna, snažna, misaona i ljudski topla. Ona je ugrađena u male svjetove svakodnevnih zbivanja. Sagledavajući bitne, male stvari, pjesnik je okrenut samom sebi i običnom čovjeku s kojim se kao pjesnik poistovjećuje. Govoreći o svojem osobnom, intimnom svijetu, pjesnik diže zapravo svoje vlastite doživljaje na razinu opće ljudskih simbola. Na prvi pogled, njegove teme su tako pristupačne i rasprostranjene. Proljeće, jesen, ptice i nebo, ljubav i smrt. Stihujem o prirodi, pjesnik se bavio kratkotrajnim ili skrivenim čarolijama. Otkrivajući nevidljivu stranu prirode, iz svog ugla razgoljuje po još jedan nepoznati dijelić sebe. Ukratko, poludjela ptica Dobriše Cesarića bio je sam umjetnik, pjesnik koji se igra, prepušta se svojim unutarnjim stremljenjima kojima poklanja svu svoju vjeru. Pri tome pokušava savladati inertnost društvenih stereotipa, ali i sebe samog. U završnoj kitici ptica eto ipak leti u susret svoje propasti, jer kad joj ponestane snage za umjetnost, nitko je neće primiti u zagrljaj i pružiti joj sklonište.